Poplave u Srbiji nisu uticale na ponudu na pijacama jer, kako kažu prodavci, povrće, voće i sireve koje nude ili sami nabavljaju ili nabavljaju od crnogorskih proizvođača. Za sad mi ništa ne osjećamo jer ovi naši proizvodi koji koristimo ovde, koji prodajemo, to su lično odavde od naših proizvođača. Ja lično ne nabavljam ništa iz Srbije, tako da mislim ne znam da li će to uticati na naše nešto tržište, vjerovatno hoće, možda će biti nekih, to je lično moje mišljenje, možda će biti nekih izmjena ili nešto, pretpostavljam da će, ali sad sve će dalje vrijeme odviti svoje. Nije što se tiče toga, nije roba je sva iz Crne Gore, sjever Crne Gore, Nikšić, znači Kjevlja, Berane, Bilo Polje, proizvoda mliječnih iz Srbije, što se tiče mene, ja nemam. Znači sve odavde. Župa Nikšićka, tako, nije, niti uticalo na cijene, niti, to je to. Što se tiče toga, robe jako malo ima iz Srbije. Jedino ako je što je od prvi dana i zaostalo, pa da se to sad prodaje i da se to protura, a inače sad ovih dana ne ništa. Baš ništa. Ne. Proizvode okolina Tuzi, Zeta, Tuški put, to je to. Nabavke nema iz Srbije, samo jedina ova svekla što dolazi iz Srbije, a ovo ti je sve proizvodnja domaća naša u Crnoj Gori. Čitava ravnica Maljsije, isto i Zete. Krompir ti dolazi iz Kolašina, salata je naša, spanać ti je naš, reštant je naš. Klasi luk isto naše, sve ti naš domaći ispod Gorice ovdje. Što se tiče proizvodnje Srbije, ovdje nemaš, nijedan. Cijene su zato, kako kažu, iste kao i prošle nedelje.